Kako komentir, Gdje ga vidiš? Gdje vidiš Ma, uh... je danas odigrao fantastičnu utakmicu. Ne, ono baš nevjerojatno razigravao je proti svoje suigrače svoje i razlačio protivnike na sve moguće načine i, i mislim da je ovo u biti najveća šteta za njega što Španjolska nije prošla mm. ovaj, jer je stvarno bio ono na, na putu da, da, da se popne na vrh s obzirom kažem na svoju igru i, i na mogućnost da, da reprezentacija španjolska svoje europsko prvenstvo sigurno bi bio apostrofiran kao jedan od bitnijih igrača bez obzira što u samom startu ili bolje rečeno tokom ovog europskog prvenstva i nije bio ovaj u najsretnijoj situaciji neke utakmice nije počimao i ovu je navodno jeli započeo samo zato što je Sarabija povrijeđen dakle pitanje da li bi bio u, u prvih 11 da je ovaj ostao da je zdrav. zdrav ali on je zapravo pokazao na terenu danas kakav je to igrač i Naravno, ostaje njima velika žal za, za ovim što nisu ošli u finale, međutim, budućnost reprezentacije Španjolske je svijetla definitivno. Da, Olmo je ne tako davno bio je na krvu Europe sa mladom Španjolskom reprezentacijom, a, tad još nije bio zvijezda u ovolikom umiru kao što je to sada. Vidiš li ga ti možda u nekom većem klubu i u kojem konkretno? Definitivno, definitivno. Mislim da će se najviše ovaj oko njega voditi borbe između Reala i Barcelone. Uh, Gdje bi ga ti više volio gledati? <laughs> <laughs> ba, što se toga tiče, meni je apsolutno svejedno jedno. Ovaj, to je igrač koji definitivno zaslužuje top klub u Europi i mislim da će doći. Gdje će to biti, teško je meni predvidjeti. Naravno, ovaj, iako neka šuškanja su već uvelike da je sa Realom već sve dogovoreno, ali da li je to istina, ne znam, naravno, ovisi o njihovim financijskim ovaj, situacijama. Vidimo koliko, recimo, Barcelona ima jeli, problem. Moraju se rješati puno igrača, imaju ima taj takozvani fair play, jeli, gdje ne mogu ovaj, sa, sa plaćanjima, sa dovođenjem igračima ovaj, prelaziti određene cifre i to je sigurno ovaj, otežalo da sad već nemamo to rješenje.